tuničnih za malverzaciju s novcem, celostnim projektima za sortirnicu u Mirčevoj Dragi. Među drugim postoji počelni. Pa ono što mogu reći da je akcije Europskog tužiteljstva pokazuju da je kad je u pitanju korištenje fondova Europske unije od strane Hrvatske, dakle države i jedinica lokalne samouprave, tek vrh sante leda kad su malverzacije i korupcija u pitanju. Nažalost, zbog nesposobnosti ili možda nedostatka političke volje u DORH-u i u drugim institucijama progona, tek temeljem naloga Europskog tužitelja događa se sankcioniranje i privođenje odgovornih osoba optuženih za korupciju. To je nedopustivo, to gubi povjerenje u sustav, to pokazuje da Hrvatska kao država slabo funkcionira i to je, nažalost, odraz cjelokupnog stanja u našem društvu, gdje je korupcija postala uvriježena pojava. Kad sam govorio oko Petrokemije i nacionalnih interesa u Petrokemiji, onda treba reći da se ova vlada, nažalost, ponaša kao interventno vatrogasno društvo koje rješava tek poneki požar sa interventnim mjerama, a ne vodi sustavnu politiku. Ni kad je samodostatnost poljoprivrede u pitanju, ali ni kad je reforma zdravstva u pitanju. Pogledajte što se događa u tom sustavu, dakle liječnici su s pravom nezadovoljni, svaki treći je stariji od 50 godina, primarna zdravstvena zaštita je devastirana, ljudi na pregled čekaju mjesecima, neki i godinama. Nažalost, s druge strane imate situaciju da pojedini liječnici koji imaju privatne prakse ne primaju uredovno vrijeme zato jer nema norme, a s druge strane kažnjavaju one liječnike koji pošteno i odgovorno rade svoj posao i koji zbog njih imaju i manje plaće i nepovoljnije uvjete rada. I to je sve rezultat jednog odgađanja reformi, guranja glave u pjesak, neshvaćanja i neviđenja problema koje će kulminirati. Nažalost, ono već kulminira, ljudi su na to upozorili, ali osim u zdravstvu, takva je situacija u svakom sustavu. Vlada vozi na autopilotu, nemoj ništa dirat, ne bi se štel mešat, pusti kako ide dok ide i to je to, bez da rješava i jedan konkretan problem. I europski fondovi, trošenje europskog novca, korupcija u tom dijelu je dokaz tome. Dakle, to je, ja mislim, samo vrh sante leda kad je u pitanju otkrivanje svih afera koje će iz toga isplivati. Jesu li vi dok ste bili na čelu SDP-a primijetili nešto u Rijeci, u Rijeci Novosti i SDP-a, naravno, oko tih projekata, da to su svi ljudi koji su godinama u gradskoj upravi, pročelnica Miličević, uključena je da jeste godinama bila tamo? Gledajte, oko Vojka Obersnela i njegovog načina upravljanja bili su brojni rumori, sumnje, čak i istrage, ali ja o tome ne mogu ništa reći budući da raspolažem sa jako malo činjenica. Ali naravno pozivam da se svaki korupcijski slučaj, bez obzira o kojem je gradu riječ, utvrdi i da se korupcija sankcionira. No ono što ću ponoviti, dakle, ovdje je riječ o sistemskoj korupciji koja je očito prisutna u svakom segmentu državne prije svega, a onda i javne vlasti na svim razinama. I rezultat takve politike će biti još puno istraga, ali nažalost na poguranac od europskog tužitelja. Upravo zbog trošenja europskih sredstava. Oni ne daju, Europa ne da eure, da se ovdje krade u Hrvatskoj kako su ljudi navikli krast inače u državnoj vlasti ili u vlasti na lokalnoj razini. Jednostavno to nije moguće proći u Europskoj uniji. A gledajte, znači nije bilo nikakvog otvorenog procesa. Ja moram priznati da u tom trenutku, dakle bez obzira što se pričalo o i što je bio rumor, čak su bile neke istrage, sjećam se i one istrage oko riječkih tržnica tadašnjeg gradonačelnika Obersnela, nije bilo nikakvog pravnog epiloga. Dakle, pravni epilog nije postojao. Prema tome, svatko je nevin dok mu se ne dokaže krivnja. Da, ono što ja apeliram i na što podsjećam da je potrebno istražiti svaki slučaj i da korupcija nema ni stranku, ni boju, ni nacionalnost, ima samo štetu za sve građane koji žive od javnog novca.